Kada hrvatski građani misle da su manipulacije i korupcija kojima svjedoče nenadmašive, onda bivaju uredno demantirani jer se uvijek dogodi još nešto što nije viđeno. A upravo slučaj male hidroelektrane na rijeci Uni jest takva manipulacija od koje vam se smuči. Naime, hidroelektrane su svugdje u Europi dokazano najčišći, a time i najpoželjniji oblik proizvodnje struje na ekološkim osnovama. Ali u Hrvatskoj je, po nalogu Milorada Pupovca, hidroelektrana na rijeci Uni proglašena ekološkom ugrozom za rijeku Unu. Dakle, neviđeni apsurd. U slučaju male hidroelektrane na Uni, hrvatska javnost je u zadnja dva mjeseca suočena sa suspenzijom pravnog poretka, vrijeđanjem zdravog razuma i neviđenom, agresivnom medijskom manipulacijom. Iz navedenih razloga, ali pogotovo zbog zahtjeva građana općine Gračac, uputila sam dopis odborima u Hrvatskom saboru da žurno sazovu tematsku sjednicu i utvrde činjenice u svezi onečišćenja rijeke Une, te zatraže od državnih institucija ispravnu primjenu zakona, ali i kažnjavanje stvarnih zagađivača rijeke Une. Dakle, riječ je o sljedećem. Ribogojilište koje je u vlasništvu Adriatic Farminga d.o.o., koje je svojevremeno uzgajalo pastrvu, pa je onda proširilo svoje poslovanje, te je počelo uzgojom lososa, jest glavni zagađivač rijeke Une, ali je ujedno direktor tog ribogojilišta, izvjesni Rade Dubajić, i nositelj pobune protiv gradnje male hidroelektrane. To ribogojilište je, protivno svim mogućim zakonima, po svjedočenju građana općine Gračac, nasipavalo na tone soli u svoje ribogojilište, ali i otrovnu tekućinu koja se zove formalin. Te su tu sol i taj otrovni formalin hladnokrvno vraćali natrag u rijeku Unu. Znači, ovdje je riječ o otvorenom, dokazanom zagađivanju rijeke Une. A taj glavni zagađivač rijeke Une optužuje najčišći oblik proizvodnje struje, hidroelektranu, da je hidroelektrana zagađivač. Ljudi bi rekli, zemljo, otvori se. Kako je ovo moguće? Hidroelektrane su u cijeloj Europi najpouzdaniji i jedan od najčišćih načina proizvodnje struje na ekološkoj bazi. Samo njemačka pokrajina Bavarska ima 4200 hidroelektrana te pokriva potrebe 4 milijuna potrošača u Bavarskoj. Dakle, sve države potiču izgradnju hidroelektrane, od Slovenije do Švedske. Očigledno se samo u Hrvatskoj hidroelektrane smatraju zagađivačem okoliša. Prvi koji je najpouzdaniju ekološku proizvodnju električne energije javno proglasio zagađivačem bio je saborski zastupnik Milorad Pupovac. Na Pupovčevu zapovjed mediji su krenuli u koordiniranu kampanju i proglasili hidroelektranu ekološki štetnom za rijeku Unu. Operativnu implementaciju Pupovčeve zapovjedi predvodio je spomenuti direktor ribogojilišta Rade Dubajić, kojemu je marketinške usluge vršio poduzetnik iz Beograda Zoran Torbica. Dakle, Pupovac, Torbica iz Beograda i Rade Dubajić iz Gračaca započeli su ovu neviđenu manipulaciju, a mediji počeli provoditi Pupovčevu, Torbičinu i Dubajićevu manipulaciju. Tako je primjerice novinarka Sanja Modrić proglasila SPV kriminalom. Inače, Special Purpose Vehicle je u cijelome svijetu poznat i opće prihvaćen oblik razvoja projekata. Ali za Sanju Modrić, bivšu dopisnicu za Ekspres iz Beograda, SPV je kazneno djelo. Na Pupovčev poziv odazvao se i zadarski župan, skandalozni Božidar Longin, koji je odmah na početku kampanje najavio zatvaranje gradilišta hidroelektrane. Vrhunac pak nevjerojatnih pravno-političkih apsurda ovog slučaja je Facebook objava Beograđanina Zorana Torbice, koji je 7. kolovoza ove godine objavio da je, citiram, ministarka Marija Vučković utvrdila da je lokacijska dozvola hidroelektrane nevažeća, te da će Državni inspektorat Republike Hrvatske zabraniti daljnu gradnju. Postavljam pitanje, odakle poduzetnik iz Beograda zna što radi hrvatska ministrica ili što će učiniti Državni inspektorat? U svakoj uređenoj državi ministrica bi bila trenutačno smijenjena, a državna tijela morala bi utvrditi odakle stranom državljaninu informacije o radu hrvatskih državnih institucija.
Dame i gospodo, ovo je klasičan primjer pravno-političkog nereda koji nam ujedno objašnjava zašto je Hrvatska uopće društvenoj krizi. Jer na ovom slučaju vidimo da se zakoni u Hrvatskoj ne primjenjuju. Da sve ono što je uređenim državama poželjno i društveno korisno, u Hrvatskoj se bez ikakvih argumenata proglašava štetnim. A tu štetnost proglasili su rijetko viđeni zagađivači čiste rijeke Une, koji su u rijeku Unu, kao što sam rekla, sipali na tone soli i formalina. I umjesto da te osobe budu kažnjene, one organiziranim manipulacijama upravljaju hrvatskim ministarstvima i ostalim državnim tijelima. Ovdje posebno naglašavam drskost i bezobrazluk navedene grupacije. Naime, u tužbi podnesenoj Upravnom sudu s nadnevkom 21. kolovoza 2024. već su 26. kolovoza predviđene stranke dobile poziv od tog istog suda na očitovanje. Dakle, ovo je dokaz da Upravni sud izravno, protuustavno i protuzakonito, provodi interese u ovom slučaju Milorada Pupovca i Zorana Torbice iz Beograda. Kao što svi znamo, Božica pravde ima poves na očima. Hoću reći, sud ne može i ne smije biti ničiji izvršitelj i mora prema svakome jednako postupati. U Hrvatskoj, u hitnim postupcima, kao što su privremene mjere, sudovi i po 10 mjeseci ne odgovaraju, a u konkretnom slučaju, ova potpuno izvan zakona konstruirana tužba na Upravnom sudu se tretira kao da je u pitanju život ili smrt. Sve navedeno jest ujedno i odgovor zbog čega u Hrvatskoj imamo nadprosječne europske cijene i ispodprosječne niske plaće. Jer država čije djelovanje nije utemeljeno na zakonu, nije i ne može biti uspješna. U nju neće doći investitori i u njoj će se gospodarstvom baviti podobni, a ne sposobni. U takvoj državi se lažljivce proglašava uspješnim političarima, a lopove uspješnim gospodarstvenicima i poduzetnicima. O protuzakonitom djelovanju navedenog ribogojilišta pisao je i portal Faktograf, ali cijelo vrijeme ove kampanje nijedan medij nije uzeo u obzir objave tog Faktografa. Dakle, kada Milorad Pupovac nešto izjavi i zapovjedi, kao u slučaju Una, onda ne vrijede ni zakoni, ni činjenice. Ovo pravno-političko nasilje doživljava većina hrvatskih građana u svim društvenim segmentima. Uzmite samo aktualni slučaj Jadrolinije i smrti troje zaposlenika, koji su poginuli samo zbog divljačke korupcije koju provode Andrej Plenković, ministar, njegov ministar Oleg Butković i direktor Jadrolinije David Sopta. U slučaju Jadrolinije je objavljeno toliko dokaza i o korupciji i o upozoravanju na loše stanje brodova zbog te korupcije. Ljudi poginu, ali nitko ne biva smijenjen. Brodovi se i dalje kvare, a mediji najavljuju da će direktor Jadrolinije Sopta biti prekršajno prijavljen. Dakle, kada poginu tri pomorca, to je za Plenkovićev DORH prekršaj. A kada mladić viče na Milorada Pupovca na daljinu od 10 metara, onda je to kazneno djelo. Zamjena teza, manipuliranje i laganje jesu glavne karakteristike današnje hrvatske političke scene. Upravo zbog tog stanja u Hrvatskoj svoju domovinu je napustilo pola milijuna naših građana. I taj trend se nastavlja. Mi u Odlučnosti i pravednosti se s tim stanjem nećemo pomiriti. Upravo suprotno, učinit ćemo sve da okupimo kritičnu masu kako bismo lopovluk i laž protjerali iz hrvatskog javnog prostora. Svakim danom OIP-u pristupaju novi članovi, jer hrvatski građani napokon žele živjeti u uređenoj državi. A OIP jest jedina politička stranka koja ima i namjeru i znanje, ali i odlučnost uspostaviti vladavinu prava u Hrvatskoj u kojoj će svi biti jednaki pred zakonom. Uredit ćemo Hrvatsku, jer samo uređena Hrvatska može biti uspješna Hrvatska. Ako netko ima